Još 2005. godine dovršena je projektna dokumentacija za županijsku cestu u ulici Braće Radić u Sibinju, no tada se nije ništa napravilo, upozorio je predsjednik mjesnog odbora Sibinja Ilija Terki. Tom cestom svakodnevno prometuju kamioni i druga teška mehanizacija, a mještani, uključujući i školarce, nemaju izbora već hodati uz cestu. Kada prolaze istovremeno dva vozila, kaže mještanin Sibinja Duško Prišuta, pješaci skaču u jarak. Šta ako još neko strada, jer je tu bio jedan smrtni slučaj i jedno 4-5 slučajeva kad su upravo djeca ta neke školske dobi zatrpena sa težim i lakšim povredama. Znači nije pitanje šta ako, nego šta i dokad tako ili koliko još ljudi treba stradat da bi se gospoda iz županijske uprave konačno osvijestila i postali svjesni problema. To nije hir mještana ulice Braće Radić da imaju ulicu kao što i svi drugi imaju, što bi u stvari bilo normalno da im pripada, nego jednostavno ugrožen je egzistencijalni život, život je ugrožen svima onima koji tom cestom kreću. U više navrata pokušavali smo stupiti u kontakt s predstavnicima općine, županijskih cesta te same Brodsko-posavske županije, a pokrenuli smo i peticiju koju je potpisalo 99% stanovnika, no odgovora nije bilo, kaže predsjednik mjesnog odbora Sibinja. S približavanjem početka školske godine upozorava mještanima je preostalo sve manje izbora. Školska godina nam je na pragu, još se ništa ne zna da li će se raditi ili se neće raditi. U slučaju da mi ne postignemo nikakav dogovor, mi smo spremni tu cestu, moram slobodno reći, zatvoriti. Udruga građana sa mjesnim odborom i sa predsjednikom općinskog vijeća će tu cestu biti prisiljena zatvoriti. Ako ni to ne bude pomoglo, onda idemo u Zagreb. A u HDSSB upozoravaju i na nedjelotvornost nove porezne politike, konkretno na prijedlog o uvođenju takozvanih registar kasa za male poslovne subjekte. Saborski zastupnik HDSSB-a Boro Grubišić kazuje kako je ta stranka za uvođenje reda i fiskalne discipline, no smatra kako registar kasa neće uvesti reda u sivu ekonomiju, već će dovesti do zatvaranja malih obrta kao što se dogodilo u susjednoj BiH. Upozorio je kako će korist imati jedino mobilni operateri koji će naplaćivati vezu između kasa i porezne uprave. Bilo bi dobro kada bi ta milijarda kuna koliko vlada očekuje da će zaraditi uvođenjem registar kasa bila i kvalitetno utrošena, zaključuje Grubišić. Nismo svjedoci ni jedne investicije za ovih 9 mjeseci koliko je Kukuriku koalicija na vlasti. Niti jedne investicije. Od 31 ponuđene investicije prema stranim investitorima, Čačić nije dobio niti jedan pozitivan odgovor. Kamo će ići onda tih milijardu kuna? Jasno na potrošnju i na uglavnom rastrošnost i raskoš državne uprave. Umjesto uvođenja novih odrednica porezne politike trebalo bi smanjiti parafiskalne namete obrtnicima koji tada ne bi zapošljavali radnike na crno, ali učinkovitije provoditi postojeće zakone, nastavio Grubišić. U HDSSB-u su iznijeli primjer očiglednog rada na crno, račun ispisa na Paragon bloku bez žiga, što je upozoravaju svakodnevna praksa u mnogim trgovinama u Slavonskom Brodu.